Članovi udruge za promicanje pozitivne afirmacije mladih u društvu Impres iz Daruvara organizatori su projekta Međunarodnog tjedna mladih, a svoj projekt predstavili su u Petrinji. Znamo da mi svi koji smo stariji ne možemo nikada imati takve inspiracije, takve ideje, ono što vi nosite kao mladi i da ste vi upravo taj pokretač i mehanizam koji morate nas progurati i reći, je, čuj stari tamo, ne mre to tako. Znači, vi ste jedan odličan korektiv, korektiv koji mi moramo artikulirati kao politika i kao ljudi koji vodimo gradove i koji moraju povezati vašu energiju i sve ono što mislim da dobro radite. Vi ste zapravo pravi primjer da ne ostaju stvari samo na riječima, nego pravi primjer da su djela iza vas. Ujedno nam je čast upravo zato što vi prepoznajete mlade. Inače, projekat na kojem sad surađujemo je najbolji nacionalni projekat u Republici Hrvatskoj koji je uvršten među 28 najboljih projekata u Europskoj uniji. To nije mala stvar, velika je to stvar i za Hrvatsku i častom je da nam je grad Petrinja na tom projektu partner, da prepoznaje taj projekat kao značajan, kao važan. Moji najbolji suradnici u ovom gradu su mladi ljudi koji sada su uključeni negdje bliže, mogu reći, i kroz kuću zdravlja, i kroz projekat koji je infrastrukture, i kroz projekat koji je, jer smo prvi energetski grad u Hrvatskoj, povukli preko 500 miliona kuna. Povukli i radimo. Nije prvi put da surađujemo, s mladim grada Petrinja surađujemo također evo već duže vremena, ujedno smo zajedno u zajednici infocentara. Mladi grada Petrinja će provesti dio radionice na tom najboljem nacionalnom projektu, što će im biti značajno iskustvo kada idu u potražnje za poslom. Imate će priliku susreti se sa brojnim certificiranim stručnjacima iz Europske unije, što otvara upravo ovo o čemu što ste naglasili kada pričamo da je 500 milijuna puno, da izgleda, ali ako imamo kvalitetne ljude, kvalitetne mlade ljude u koje smo spremni uložiti, onda shvaćamo da je to, nisu bajke, to je zaista nešto što se pretvara u djelo. I upravo je važno što i smatramo predivnim što ste spremni uložiti u mlade ljude, u kadar, koji će evo sudjelovati u ovom međunarodnom tjednu mladih. Ono što je najvažnije da svaki čovjek ima mladi čovjek, a to je i volonterski rad, da kroz udruge pokazujete dobre primjere i sa tim primjerima nemojte samo stati. Pokušajmo senzibilizirati više mladih ljudi, neka kroz sve vaše i naše zajedničke projekte upravo profitira ono što treba profitirati, a to je mladost. Mladi ljudi, evo, na dobrom ste putu i ja se ponosim i na naše Petrinjce mlade, ali se ponosim i na sve moguće susrete koje povezuju različite, možemo reći, i zemlje i navike i to je nešto što je jedna od, možemo reći, velikih vrijednosti. Ovo obrazovanje koje nude ovakve udruge poput naše, koje općenito nude udruge koje se bave mladima, je neformalno obrazovanje. Obrazovanje koje učenicima i svima mladima pruža jedno drugačije iskustvo od onog iskustva koje oni dobijaju u svojim školama. I to im je isto kao i volontiranje jedna dodatna referenca za život. I meni je izuzetno žao kada vidim zapravo koliko malo mladih ljudi se u raznim gradovima uključuje u ovakve projekte. Upravo zbog toga se i radi na povezivanju između, evo, ovo je najbolji primjer grada Petrinje i naše udruge, između nas i drugih zemalja, da zapravo mladi osjete priliku. Mladima se mora pružiti prilika da iskažu sav taj silni potencijal koji imaju. Mi smo proveli neke radionice u gradu Petrinji i vjerujemo da će to biti primjer dobre prakse i da ćemo nastaviti tu suradnju čak zajedničkog apliciranja projekata u budućnosti. Vi ste dobar primjer. Pokažite nam i našim mladima da budemo mi bolji primjer, još bolji i da nam ne ostane samo na druženju. I da mi tjedan, znači, mladih imamo u Petrinji sljedeći puta, da budemo dobri domaćini, da osiguramo, da vidimo
kakva su sad vaša iskustva. Savjetolište je sudjelovalo i prošle godine, baš smo gradsko vijećnici bili, predavanje o ovisnostima i mladim, bilo je prekrasno, tamo i gradonačelnik je bio i cijeli niz aktivnosti sa štandom. To se nastavilo suradnja i ove godine, tako da smo imali radionicu o opuštanju, mindfulnessu, stresu u udrugama, u prostorijama udruge Impres i u prostorima Daruvarskih Toplica, u lječilištu, edukaciju za nastavnike iz Bjelovarsko-bilogorske županije na temu psihološke tegobe kod djece i mladih. Ono što je nama bilo jako važno i što je otvorilo suradnju je i neuropsihijatrijska bolnica dr. Ivo Barbot i ravnateljica Marina Kovač, gdje je zapravo započela ova predivna suradnja sa gradom Petrinjom, na čemu smo mi neizmjerno zahvalni. Tako da smo mi dobili isto primjer dobre prakse u Daruvaru, što znači kuća zdravlja, što znači pomoć stradalnicima Domovinskog rata. I ono što je mene fasciniralo kao nekog ko evo i 28 godina radi u zdravstvu, došli smo na jedno zdravstveno događanje, rekli bi zdravstveni jedan, dakle, invent. I zamislite, tamo nije bilo ni svih silnih doktora, nije bilo, dakle, mladi ljudi su bili tako dobro organizirani da je sve funkcioniralo savršeno. Bez puno natezanja, mi smo vidjeli kako je to, dakle, sve je bilo onako kako smo planirali, od samog dočeka, od samih svih aktivnosti. Mi smo u taj prvi put prezentirali našu ambulantu za psihotraumu i psihosocijalnu podršku. Sudjelovali smo kroz naše zdravstvene aktivnosti preventivne. Još uvijek su prijave otvorene, još uvijek pozivamo mlade, neka se uključe. Iz grada Petrinje možemo zaprimiti do 10 mladih na kamp. Kamp je besplatan, hrana, smještaj. Potrudit ćemo se i organizirati prijevoz ako je to bilo koji problem, jer nama je cilj da u kampu sudjeluju mladi svi, bez obzira na financijski status, bez obzira na nacionalnost, spol, vjeru. I zaista imamo mlade iz preko 8 država koji će se zajedno imati priliku povezati kroz radionice kao što su ovisnosti, diskriminacija, aktivizam mladih u društvu, jaz generacija, predrasude prema mladima.